Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas novi vrh, vrh broj 87, Šatorina. Visok je 1622 metra i nalazi se u regiji broj 12, Srednji Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo, sad to je malo teže objasniti, ali iz neke doline Štirovača. Nema tam nekih naselja, to je sve dio Velebita, ali recimo da je to područje se zove Štirovača, znači od tamo krećemo. Ljepše ćemo to vidjeti na našoj ruti. To je sve dio Ličko-senjske županije. Očekujemo toplo i ugodno vrijeme, ljeto je, iako može biti promjenjivo, može nas uhvatiti kiša ili hladnije vrijeme, budući da je to Velebit, ali mi očekujemo dobro vrijeme, ipak je ljeto. Evo, sad da vidimo kao uvijek našu standardnu komut rutu, znači gdje smo se to parkirali i šta ćemo sve vidjeti. Na ruti ćete i bolje vidjeti gdje smo to stigli u Štirovači. Evo, pa da vidimo rutu. Ruta, vrh broj 87, Šatorina, vrh 1622 metra. Znači, na ovoj cesti od Svetog Juraja, ovdje, evo, Sveti Juraj, krasno, evo, po toj cesti idemo prema Gospiću. Tu negdje ćemo se probati parkirati. Nema nekog mjesta, piše samo cesta Alan, znači tu negdje na toj cesti ćemo se probati parkirati i onda idemo, nema nekih međuodredišta, idemo direktno do vrha Šatorina. Očekivano vrijeme hodanja, 4 sata 47 minuta. 13,5 km, 500 metara uspona i spuštanja. Znači dosta zahtjevna, dosta duga i ruta sa nešto uspona. U početku je gotovo pa ravno i onda počne lagani uspon, pa sve veći, pa malo laganiji, pa veći, laganiji, veći. Znači imamo 1, 2, 3, imamo 3 neka malo veća uspona, ostalo je lagani usponi. Znači nije toliko strmo, ali je daleko, 13,5 km do vrha Šatorina. Planinarski put 7,17 km, planinarski put 3,24 i put 3,10 km. Evo, ovaj dio je put, tu se vjerojatno može možda i automobilom bliže doći, ali vidjet ćemo, mi ćemo tu negdje probati stati u početku. To bi bilo to, od opreme uzet ćemo 3 do 4 litre vode, vidjet ćemo koliko će toplo biti. Uzet ćemo naše gojzerice, planinarske hlače, majicu i uzet ćemo jaknu u torbu za svaki slučaj da nas ne zadesi promjena vremena, kiša ili vjetar ili tako nešto. Evo, to bi bilo to i sad idemo polako na 13,5 km, idemo da vidimo gdje smo se tu parkirali i idemo u obilazak vrha Šatorina. Idemo. Stigli smo, evo, parkirali smo se, vidite tamo gdje je ovaj auto, crni, plavi, kakvi već. Tamo je baš glavno, tamo je glavna cesta, mi smo ovdje malo ušli unutra. Evo tu je automobil i sad može se ovdje prema nekim apartmanima, kućama, ne znam, za noćenje. A mi idemo ovdje i tu odmah lijevo ide staza za Šatorinu, za naš vrh. Evo, sad ćemo pokrenuti navigaciju. Sad ću vam pokazati vrh 87, Šatorina, 1622 metri. Evo ga. 13,5 km, 500 metara uspona. 4 sata, 47 minuta vrijeme hoda. Evo, navigation. Vidite ova. Znači malo ovdje moramo tamo i stigli smo. Evo, to je to. I sad krećemo. Evo, ovim putem. Pa vidimo se kod prve zanimljivosti. Ovdje smo malo skrenuli s puta, pa vidite, došli smo do nekog naselja, lijepih kućica. Evo, tu su i pčele, dolina i tako. Pa se sad vraćamo ovdje tamo.
ovde, tamo idemo lijevo. Nekoliko metara. I onda idemo dalje prema vrhu. Evo ga, idemo. Do ovuda se može automobilom. Evo, tu bi se trebalo parkirati, dalje je zatvorena rampa. Tu, tamo prije ovog potoka ili rijeke. Evo vidite, ne znam zašto rijeka, potok, ovo je dosta je prljavo. Vidite te mehuriće i bijelo nešto. Znači prljavo, zagađeno je zgleda. Ovaj potok ovdje dolazi. Ne znam kako se tako zaprlja. Usred divljine, ovdje baš nema ni kuća, ni ništa. Mjesto. Ali evo, mi nastavljamo dalje prema Šatorini. Idemo prema vrhu. Penjemo se, evo stigli smo ovdje iz šume, vidite natpise na drvu. Šatorina, mi smo stigli Štirovača, iz tog smjera. A sad idemo prema Šatorini. Evo ovdje je put neki, ovdje se može vjerojatno automobilom. I sad idemo dalje, penjemo se. Nije bilo nekih prestrmih dionica. Lagani uspon za sad. Tako da, dobro, za sad idemo dobro. Iako je dosta dug put, tako da pitanje je kako će biti do vrha. Ali za sad je ok. Evo ga. Se neki vrhovi vide. Sad u kojim vrhovima se radi, ne znam, možda je to Šatorina. Evo i kazala, znakovi. Šatorina 1 sat. Planinsko sklonište, ograđenica 1 sat. Štirovača 2 sata. Klepina Dulejba 1 sat. Mi idemo prema Šatorini. Pa nastavljamo ovim putem i vidimo se opet kad bude nešto zanimljivo. Ovdje prolazimo pokraj šatorskog naselja. Znači kao što piše Šatorina, tu je i šatorsko naselje. Ljudi kampiraju. To su backpackeri vjerojatno. Sa vrećama, sa šatorima, sa svim. Iako su im tu i automobili. Znači nisu baš stigli. Pješke. Možda neki. Evo kaj ste kako se uži. A mi idemo prema Šatorinu. Prema vrhu. Osijek, Đakovo. To su Slavonci. Vidite. Slavonci uglavnom kampiraju ovdje. Evo neko kazalo. Da vidimo o čemu se radi. Planinarsko sklonište u Rađenica. Planinarska kuća Alan. Šatorina, planinarska kuća, Kugina kuća. Znači tu ima više smjerova gdje se može. Ajmo gdje mi trebamo ići. Mi trebamo tu negdje. Vidimo ovdje su oznake. Idemo po oznakama. Za svaki slučaj. Idemo mi ovdje po planinarskim oznakama. Pa ćemo vidjeti na navigaciji da li smo na dobrom putu. Ja opet ulazimo u šumu. Silazimo s makadamskog puta. Evo ovdje ima oznaka, tako da vjerojatno smo na dobrom putu. Pa idemo dalje. Ovdje smo iz šume, evo preko ovih drva morali se penjati. Znači tu vidite planinarske oznake. Skroz su zatrpali planinarsku stazu sa ovim trupcima. Tu je drvna industrija izgleda.
I sve je puno srušenih stabala i trupaca. A mi idemo evo dalje ovuda. I čak smo već sve bliže vrhu. Sad gdje je točno vrh ne znam, ali vidit ćemo. Sve smo bliže. Planinarskih oznaka. Tu je sve raskopano. Tu se na veliko ruši. Pa idemo dalje prema vrhu. Jedno veliko raskrižje usred šume. Planinarsko sklonište ograđenica 50 minuta. Planinarska kuća Alan 3 sata i 30. Idemo ovdje. Dokozina plan, Štirovača 1 sat 15, Planinarska kuća Mrkvište 2 sata. Mi smo od tamo stigli, iz blizine, malo dalje od Mrkvišta. Evo naš Štirovača, od tu smo mi stigli. I još znakova, Štirovača 2 sata 30, šatori na 45 minuta. To je naš cilj. Planinarsko sklonište ograđenica 45 minuta, Premužićeva staza 1 sat. Evo, tu se može do Premužićeve staze. Šatori na 1 sat, planinarska kuća Kugina kuća 2 sata 30 minuta. PD Psunj Pakrac. I tu nastavljamo prema vrhu, prema šatorinu. Već smo sve bliže, još samo 45 minuta. Tako da, uskoro stižemo. Pa idemo dalje. Staza kojom se penjemo do vrha. Vidite, ovako u stijene je malo staza, a prohodna. Dosta izgleda ljudi ovdje dolazi. Tako da staza je prohodna. Evo imamo pogled na Velebit. Razne vrhunce. Vrijeme je nešto između kiše i oblačnog vremena. I tako, sve smo bliže. Sad nam slijedi završna livada do vrha. Tako mi se čini. Po ruti, po karti, ovdje tamo negdje bi se trebalo spajati 3-4 staze. Tako da na vrhu bi trebalo biti još bolja staza. Jer dolaze ljudi iz raznih smjerova. Evo, pa nastavljamo, malo ste vidjeli po kakvoj stazi hodamo, da znate kako vam je za hodanje ako ćete dolaziti. Pa sad idemo dalje do samog vrha. Evo pogled, dosta je oblačno, nije baš savršen pogled. Bravo. Bravo. Evo, stigu je. Evo, gledajte. Vidjelo bi se jako lijepo more da nije tako oblačno. Baš je dosta oblačno.
pogled na sjever. 12:59. Evo pogled prema unutrašnjosti, prema Lici. Pogled prema jugu. Bijele stjene. Dalje vidimo neki oblik. Sad kao inače ja uzmem žig, slikam se pa ćemo se vraćati. Aha, da. Stigli smo ovdje sa glavne ceste. Sad imamo povratak. Sva sreća je još nema kiše. Idem ja po žig, pa se vraćamo. Evo još jednom panorama da vidite kako to izgleda. Baš je oblačno dolje. Dolje kod kuša, mislim da je to pak. Paki pogled prema zadnji. Počeli oblaci čistiti i vidite ove bijele vrhove. Uskoro će biti ljepše, sunčano. Znači ovuda smo stigli. Tamo vidimo unutrašnjost, mislim da je ono prema Gospiću polje, Lika i to se vidi. Evo ga. Dolje je Paklenica i Južni Velebit, ovo gdje kiša pada u maglu. A ovdje je vrh, moja torba. Evo na malo i sunca. Evo ga. Žik sam vam već pokazao. Baš je stiglo puno ljudi pa bila gužva na vrhu. Žik. Geodetski stup. Vidite, stalna točka geodetske osnove 1624 metra. I ovdje se možete upisati. Ima knjiga za upis. To je znači vrh Šatorina. Stiglo nam je sunce. Malo je mokra kamera od kiše. Obrišemo.
I sad idemo natrag, vraćamo se spuštanje. Evo ovom stazom. Vrh je travnata livada, znači super. Nema uopće problem. Ovdje je još jedan vrh. Može se i na njega, možda odem i tamo pa vam pokažem. Evo nas i na drugom vrhu, to je onaj vrh kojeg smo vidjeli gore sa šatorine. Vidite gdje se šatorina nalazi. Evo pa sad da vidimo pogled s ovog vrha. Sad, samo što smo prošli preko ovog sedla, s vrha na vrh, već se bolje vidi dolje more i otoci. Znači odmah se malo raščistio zrak. Tu se izgleda... Kao što su i rekao, na Velebitu je vrijeme prevrtljivo. Mijenja se iz minute u minutu. Sad se već ljepše vidi. Odmah je bolje. Evo, ovo je pogled na sjever kojeg nismo vidjeli s ovog drugog vrha pokraj šatorine. To vam je odmah. Par koraka. S jednog na drugo brdo. Evo pogled na sjeverni Velebit. Ovo, tu se, odavde se opet vide oni automobili. Vidite dolje. Pokraj ovog brda lijevo. Dolje ljudi kampiraju. Znači opet se vidi. Dolje su oni šatori. Tu vidimo gotovo sve vrhove Velebita na sjever. Negdje bi tu trebalo biti planinarska kuća Alan. Sad ja ju ne vidim, ali... Negdje ovdje gore. Evo ga. I pogled ovako na lijevo malo. I još jednom pogled prema šatorini. Evo. I opet more. More je najzanimljivije. Sad je super vrijeme. Baš se raščistili su se malo oblaci i stiglo sunce. Odmah se ljepše vidi. Odmah je puno ljepše. Evo ga. I sad ćemo se vratiti ovdje gore do šatorine i onda se spuštamo. Vidite ovu stazu. Ovu stazu u travi. Po njoj. I ovdje idemo tamo preko brda ravno, vidite. I onda ćemo se će tu raditi kao krug. Kao krug vrha šatorine. Pa idemo, sad se vraćamo. Sad za stvar. I opet se vraćamo pokraj kampa. Evo ovdje Slovonci kampiraju. Vidite. I idemo natrag. Prema automobilu, znači prema parkiralištu. Vidite kako su se lijepo smjestili. Uživaju u predivnoj prirodi. Evo ga. Ovdje ispod vrha šatorina. Evo, smile. Da ih poslikamo malo. Sad kad snimamo, onda teško je slikati. Evo ga. Mi se vraćamo. Vraćamo se, sve smo bliže početku, imamo još ovaj početni dio. U biti šatorina je super, nije prestrma. Da ih još jednom vidite. Pa idemo dalje. I evo nas na cesti. Vidite, ovdje se ide prema vrhu šatorina, 2 sata i 30 minuta.
Evo tu su ove glavne ceste, a mi smo se parkirali ovdje malo ovdje unutra, sporedni put. Piše Haus Lucija. Ovo područje pod Vidonac. Jovanović Padeš. Evo unutra vidite moj automobil. Znači tu unutra sam se ja parkirao, apartmani Lucija su u tom smjeru. Jedna minuta. Tako da, evo, to bi bilo to, stigli smo, sad ćemo zaustaviti navigaciju. Sad ću se ja ovdje negdje smjestiti, idemo malo prema automobilu, čak i do tamo dođem. Evo, idemo do automobila i onda zaustavim navigaciju i to je to. Stigli smo, vrh Šatori neosvojen. Još jedan vrh iz svih hrvatskih vrhova iz mog serijala, ovdje na Velebitu. Ovo je središnji Velebit. I ovaj vrh Šatorina je dosta je recimo to tako zabačeni. Znači, vozite se uskim cestama i tako, nije baš pristup predobar. Evo, stigao sam do automobila, sad ću ja tu staviti kameru i onda ćemo zaustaviti rutu da vidimo. Evo ga, ovako spustimo, tako sad vi mene vidite. Sad ćemo mi to zaustaviti. Evo ga, cijeli krug smo ovdje oko parkirališta napravili. Vidite kud smo sve išli. Ovo crveno je gore i dolje. Sad zaustavimo. Ovdje nemam niti signala, ja imam T-com, SIM-pa broj. Nema signala ovdje gdje smo se parkirali. Evo, vrh broj 87, Šatorin. Vrijeme hoda 3 sata 22 minute. 14,5 km, 4,3 km na sat. Evo vidite, ovdje ispod piše. Profil uspona 560 metara gore i 560 metara dolje. Nekad kad zaustavim ovako navigacijom pa malo kasnije dođem, onda još veći uspon piše. Znači možda je čak i više od ovoga. Ali evo da vidite profil uspona. Aha, znači, uspon je ravnomjeran, dugačak, ali ravnomjeran, nigdje nije prestrmo. Ima dosta za hodat, ali nije preteško. Evo, to je bio vrh 87 Šatorina. A sad ću vidjeti ja ovdje, 560 metara gore i dolje. Evo, 1622 metra ima vrh Šatorina. Znači, to bi bilo to za danas. Evo ga. Završili smo obilazak vrha Šatorina. Ako vam je bio video koristan, ako ste uživali u pogledima, iako na neke strane smo imali dobar pogled, a na neke malo lošiji. Dolje prema moru, pogotovo kad smo stigli, je bio malo lošiji pogled, poslije se malo poboljšalo. A na sjever je bilo čak i sunca. I sad, evo kad smo se vratili, vidim koliko je. 3:30, već je sunce i ovdje gdje smo krenuli. Znači da smo sad gore na vrhu, vjerojatno bi bilo još ljepše. Ali evo, vrijeme je promjenjivo ovdje na Velebitu, pa nekad uhvatimo ljepše, nekad loše. Tako da, ako vam se svidio video, lajkajte, pretplatite se da vidite i ostale vrhove iz serijala Svi hrvatski vrhovi. Imate jednu playlistu ovdje na mojem kanalu, dolje u opisu je uvijek link na tu playlistu pa možete gledati vrh po vrh. Ako ste u mogućnosti, ako podržavate moj obilazak i moj rad, imate dolje u opisu videa također link gdje možete donirati koje euro, kunu, dolar, bilo šta. Bitcoine čak imamo. Ja skupljam fond za Južnu Hrvatsku, znači da bi obišao sve hrvatske vrhove, moram obići recimo i južno-dalmatinske otoke, južnu Dalmaciju, a ja sam iz Hrvatskog Zagorja, iz sjeverne Hrvatske.
pa je sve to skupo, sve moram platiti, trajekt, prijevoz, cestarine, gorivo, sve košta da bi obišao sve hrvatske vrhove. Pa ako možete, donirajte ko euro, dolje ispod vam je, da u opisu videa vam je link pa da pomognete moj obilazak. Ako ne možete, nije bitno, bitno da gledate videe, možda podijelite video sa prijateljima, planinarima, ljubiteljima prirode. I to je to, na Facebooku recimo. Evo, to je to za danas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!